Darivanje krvi iznimno je odvažna i nadasve herojska humanitarna aktivnost koja svjedoči o bezgraničnoj empatiji prema članovima društva. Davorin Zrilić nesebično je pokazuje i plemenitost i hrabrost, pružajući ljudima u potrebi i nadu i spas. Dobrovoljnim darivanjem krvi više od 50 puta Davorin se odazivao svakoj akciji darivanja gdje god se nalazio u Hrvatskoj, a time se ističe kao čestit i odgovoran ne samo građanin grada Biograda, nego i cijele Hrvatske. Među istinskim, a tihim herojima našega grada posebno mjesto također zauzima i Ivan Galić. Od svoje prve darovane doze 2003. pa sve do danas Ivan je ostao nepokolebljiv u svojoj humanoj misiji. Prešavši prag od 50 darivanja, on se svrstao u red onih sugrađana čija nesebičnost izravno spašava živote. Darko Mrkić svojim je predanim i marljivim radom, uz iznimno poštovanje prema našim pokojnim precima, savjesno, odgovorno i dostojanstveno obavljao poslove održavanja gradskog groblja, te sudjelovao u pokopima. Svojim pristupom i odnosom prema radu pokazivao je duboko poštovanje prema svakom čovjeku. U najtežem razdoblju čovjekova života, kada se oprašta sa svojim najmilijima, gospodin Darko pruža ruku i nenametljivo pomaže obiteljima u tuzi. Trenuci koji možda nekad ostaju neprimjećeni, pamti i vrednuje naš grad Biograd. Cijeli svoj radni vijek u službi građana, nesebično i obzirno, proveo je i Ante Birkić, predanim radom, tiho, marljivo i strpljivo. Susretljivošću i uslužnošću gospodin Ante dao je značajan doprinos funkcioniranju komunalnog sustava i životu zajednice. Svojim djelovanjem zavrijedio je poštovanje, postavivši standarde profesionalnosti, a koji će služiti kao uzor budućim generacijama u komunalnom sustavu. Istinska dobrota i ljudska toplina ne ogledaju se u riječima, već u djelima koja tiho, ali snažno mijenjaju svijet oko nas. Upravo je takav primjer gospodin Milan Jurić. Iako u zasluženoj mirovini njegovo srce nikada nije prestalo neumorno raditi za našu zajednicu. Kroz dugi niz godina gospodin Milan bio je tu u najtežim trenucima pružajući ruku pomoći pri ispraćajima pokojnika, dok istovremeno svojom srčanošću oplemenjuje život župe Svetog Ivana Krstitelja. Kao naš vjerni zvonar i nepokolebljiv oslonac, on svoj angažman ne vidi kao posao, već kao životni poziv koji svakodnevno svjedoči svojom predanošću. Njegova nesebičnost čini ga velikim čovjekom, a ova nagrada samo je mali znak zahvalnosti za sve. Božidar Tolić daje snažan doprinos crkvenom i kulturnom životu grada, osobito kao dugogodišnji član crkvenog zbora u vjerskoj zajednici kojoj je posvetio svoj život. Svojim glasom i znanjem djeluje kao član pučkih pjevača, pjevajući psalme na sprovodima, a jednako nesebično i predano prenosi znanje pjevanja muke Isusove na Cvjetnicu i Veliki petak. Njegov vrijedan i neizbrisiv doprinos trajno je utkan u duhovnu baštinu zajednice našega grada. Neizbrisiv trag u crkvenoj glazbi ostavlja i Rino Dešković, koji svojom duhovnošću i predanošću djeluje u župnoj crkvi Svete Stošije od 1979. godine. Tijekom više od 35 godina pjeva muku na Veliki petak te Gospin plać, čuvajući i prenoseći vrijednu tradiciju crkvenog pjevanja. Svojim ustrajnim služenjem daje i dalje izniman doprinos vjerskom kulturnom životu grada Biograda, ostavljajući primjer predanosti budućim naraštajima. Postoje ljudi koji svojim glasom i prisutnošću tiho, ali snažno grade zajednicu. Jedan od njih je i naš Marko Strpić. Bilo kao čitač za ambonom ili kao glas među pučkim pjevačima, Marko je postao simbolom vjernosti i predanosti. Njegov trud nije samo rad, to je služenje koje traje dugi niz godina.
Od dostojanstvenog pjevanja psalama na ispraćajima naših najmilijih do očuvanja dragocjenih pučkih napjeva koji naše mise čine tako posebnima, Marko unosi disciplinu i srce u sve što radi. Ovim priznanjem se želi istaknuti njegov trajan doprinos liturgijskom životu uz duboko i iskreno poštovanje prema svemu što je darovao našoj zajednici. Životni put Ante Jelića neraskidivo je vezan uz katedralu Svete Stošije, još od njegova najranija djetinjstva. Od svoje 5. godine, kada je prvi put stao uz oltar kao ministrant, Ante s nepokolebljivom vjerom služi svojoj župnoj zajednici. Vrijednosti usvojene u tim malim godinama, poniznost, požrtvovnost i pobožnost, on ponosno živi i danas. Njegova svakodnevna prisutnost i aktivno sudjelovanje u životu župe svjedoče o rijetkoj posvećenosti. Ante se posebno ističe kao neizostavna pomoć svećenicima, unoseći dostojanstvo, marljivost i ozbiljnost u svako bogoslužje, a osobito u osjetljive trenutke ispraćaja naših pokojnika. Zbog te ustrajnosti i nesebičnog darivanja svoga vremena, Ante Jelić u potpunosti zaslužuje najviše priznanje i iskreno poštovanje svojih sugrađana. Kada govorimo o vjeri i tradiciji u našoj sredini, nezaobilazno je ime Josip Fuzul. Čovjek je to koji gaji tihu, ali duboku duhovnost, pretačući je u nesebično služenje crkvi i bližnjima. Kao ponosni član bratovštine Svetog Ante, Josip nas desetljećima podsjeća na važnost zajedništva i kršćanskih korijena. Njegov glas, kojim oživljava drevne pučke napjeve i donosi utjehu psalama na sprovodima, postao je neodvojiv dio liturgije. Njegovo umjeće i predanost nisu samo vještina, već dar od srca koji ostavlja neizbrisiv trag u našim dušama. Josipov doprinos duhovnom životu naše zajednice ostaje trajno cijenjen, a njegovo djelo čuvano s najdubljim poštovanjem i zahvalnošću. Današnji trud, sutrašnji je uspjeh, kaže stara poslovica. A postoje sportaši čiji uspjesi postaju dio gradske legende, a Tomislav Šarić upravo je taj sportaš. Cijeli životni put Tomislava Šarića neraskidivo je utkan u sportske uspjehe naše zajednice. Njegovo ime zlatnim je slovima upisano u povijest biogradskog vaterpola kao sudionika legendarne generacije koja je 1978. ostvarila povijesni uspjeh, ulazak u prvu saveznu vaterpolsku ligu. No Tomislavova sportska svestranost nije tu stala. On je jednaku strast i talent pokazivao i na rukometnim terenima, istaknuvši se i kao uzoran sportaš. Završetak igračke karijere za njega je označio tek početak nove, možda i plemenitije misije. U dvorani, pored out linije, kao rukometni trener vodio je i oblikovao više od 500 mladih života. Tomislav Šarić nije samo stvarao igrače, on je gradio ljude. Svojim igračima i igračicama nije prenosio samo bogato tehničko znanje, već i temeljne životne vrijednosti, disciplinu, zajedništvo i nepokolebljiv sportski duh. Njegov trag u sportu nije mjerljiv samo bodovima, već i karakterima mladih ljudi koje je oblikovao svojom strastvenom ljubavlju prema sportu, igri i životu. Biograd na moru s pravom je ponosan grad jer u njemu djeluje iznimno uspješna sportska ribolovna udruga Podlanica, a koja bilježi zapažene rezultate i promiče vrijednost sporta, zajedništva te ljubavi prema moru. Velike zasluge za takve uspjehe pripadaju Ivani Pribilović, predsjednici udruge koja Podlanicu vodi ustrajno, profesionalno i učinkovito. Uz uspješno vođenje udruge Ivana djeluje i kao trenerica, strastveno i izrazito stručno, prenoseći znanje i vještine svim zaljubljenicima u ribolov, a osobito najmlađima. Osim toga, Ivana je uspješna natjecateljica u kategoriji seniorki te predana volonterka, čime s pravom predstavlja ponos grada Biograda i nadahnuće svima.
Nadahnuće mnogima svakako je i Vesna Pribilović, koja se već dugi niz godina ističe predanim i marljivim volonterskim radom u Sportsko-ribolovnoj udruzi Podlanica. Uz to aktivna je natjecateljica u kategoriji seniorki, licencirana sutkinja u sportskom ribolovu te trenerica udičarenja mlađih uzrasta. Svojim učinkovitim, kvalitetnim i stručnim djelovanjem, kao i strašću prema moru, ribolovu i prenošenju znanja, Vesna snažno svjedoči vrijednosti i plemenitosti ovoga sporta. Jagoda Razum, iako novija članica udruge, već je svojim djelovanjem dokazala da novi članovi ravnopravno doprinose uspjesima Podlanice. Aktivna je natjecateljica u kategoriji seniorki, članica hrvatske reprezentacije u sportskom ribolovu, ali i svojim predanim, temeljitim i stručnim nastupima na svjetskim prvenstvima dostojno predstavlja Podlanicu i grad Biograd na moru. Ako tražite mjesto gdje se spajaju bespoštedna sportska borba i onaj autentični biogradski humor, pronaći ćete ga u malonogometnom klubu Torovi. Kao neumorni promotori zdravog života i sportskog duha, Torovi su odavno prerasli okvire terena, postajući prepoznatljivi sportski, ali i društveni simbol Biograda na moru. Njihov angažman u sportskom životu grada je golem, od napetih utakmica u prvoj županijskoj futsal ligi do organizacije prestižnih turnira poput Biograd kupa, koji svake godine okupljaju i mlade i stare. Posebno mjesto u njihovom radu zauzima čuvanje uspomene na prijatelje kroz memorijalni turnir Antonio Jajčanin, čime pokazuju da je njihovo srce veće od samog rezultata. Malonogometni klub Torovi ponos su Biograda, klub koji svojim postojanjem dokazuje da su zajedništvo i strast najjači timski igrači. Tamo gdje se susreću sportska elegancija, upornost i ustrajnost, stoji teniski klub Alba Maris 1989. Od svojih početaka ovaj klub neumorno oblikuje sportske karaktere naših sugrađana, podsjećajući nas svakim treningom na važnost kretanja i zdravog života. No, teniski klub Alba Maris mnogo je više od teniskih terena i bijelog sporta. On je čuvar zajedništva i povijesne svijesti. S ponosom se ističe njihov turnir Oluja, tradicija započeta još u pobjedničkom žaru 1995. godine. Pokrenut neposredno nakon pobjedničke vojno-redarstvene operacije 1995. ovaj turnir predstavlja više od sportskog natjecanja. On je čin dubokog poštovanja i trajni spomen na ključne trenutke hrvatske povijesti. Kroz svaki servis i svaku igru, klub čuva uspomenu na hrabrost i slobodu, spajajući sportski žar s dostojanstvenim sjećanjem na hrvatsku povijest. Svojom marljivošću i predanošću, teniski klub Alba Maris 1989 ostaje trajni uzor i dragocjen ukras sportske obitelji grada Biograda. Već 5 desetljeća gradom Biogradom na moru odzvanjaju glasovi liturgijskog pjevanja koji poput drage i prepoznatljive melodije prožimaju svakodnevicu, ulaze u sve pore naših života i oplemenjuju prostor u kojem živimo. Župni zbor Svete Cecilije, kroz svoju dugu i bogatu tradiciju djelovanja u župi Svete Stošije, čuva i stvara neprocjenjivu duhovnu i glazbenu baštinu. Pjevajući i učeći crkvene pjesme te obogaćujući liturgijska slavlja, zbor neumorno i predano uz visoku razinu discipline i zajedništva njeguje radost glazbe i snagu vjere. Istodobno, članovi zbora s posebnom pažnjom prenose vrijednosti ove plemenite aktivnosti na nove generacije, potičući ljubav prema liturgijskom pjevanju i zajedničkom služenju. Sudjelovanje u zboru Svete Cecilije donosi duhovnu ispunjenost koja nadilazi riječi. To je radost zajedničkog služenja koje ispunjava srca pjevača i duše vjernika. Slava
Heroji se nikad ne zaboravljaju. Nikola Filipović tijekom svoga života bio je marljiv, profesionalan i predan radnik koji je svojim svakodnevnim trudom činio da grad Biograd bude ljepšim, ugodnijim mjestom za život. Tijekom svog radnog vijeka Nikola, svima poznat kao Jerry, savjesno i odgovorno obavljao je poslove na održavanju našega grada, dajući svoj doprinos njegovu razvoju i boljitku našoj zajednici u kojoj je i sam živio. Nikola je bio i onaj tihi heroj koji nije dvojio kada je trebalo stati na branik domovine. Kao hrvatski branitelj i sudionik vojno-redarstvenih operacija Oluja i Maestral dao je nemjerljiv doprinos obrani i slobodi Republike Hrvatske, kao i sigurnosti svoga rodnog Biograda. Zbog svega što je učinio za svoj grad, svoj narod i svoju domovinu, Nikola Filipović zaslužuje trajnu zahvalnost, duboko poštovanje i vječno sjećanje. Jer heroji se ne zaboravljaju, oni nastavljaju živjeti u slobodi koju su nam podarili. Povijest našega grada ne čine samo datumi, već ljudi koji su mu podarili svoje znanje. Jedan od tih nezaboravnih graditelja naše zajednice je profesor tehničkog Slavko Zrilić. On nije bio samo predavač tehničke kulture, bio je neumorni pokretač i inspiracija raznih vještina. Svojom prepoznatljivom, snažnom energijom i nepresušnim optimizmom, profesor Zrilić svakom je djetetu otvarao vrata u svijet stvaralaštva. Njegova učionica bila je škola života u kojoj se učilo ustrajnosti, preciznosti i ljubavi prema radu. Profesor Zrilić ostaje trajno upisan u sjećanje Biograda kao učitelj koji je istinski volio svoju školu, grad, a iznad svega svoje učenike. Kroz svoj nesebičan rad, profesor Zrilić duboko je utkao svoj pečat u dušu škole i cijele naše zajednice. Ponosno dijelim vijest da smo se ja i Hrvatska vratili na vrh svijeta. Kralj sjevera Martin Mitrović rođen je 5. siječnja 1992. godine, a nakon osnovnog i srednjoškolskog obrazovanja u Biogradu na moru, studij nautike i tehnologija pomorskog i riječnog prometa završava u Zadru. Koliko mu je stalo do domovine, ističe kamo god krene, jer sa sobom nosi i hrvatsku zastavu, pa i na ekspedicijskom kruzeru kao drugi časnik, ploveći izazovnim i rijetko istraženim područjem Artika i Sjevernog pola, gdje su ekspedicije rijetke, a još je manje Hrvata. Ovo je mali korak za čovjeka, ali velik za Hrvatsku, poručio je u svojoj emotivnoj objavi na Instagramu. Dio rutine ekspedicije na kojoj je sudjelovao je i traganje za divljim životinjama, polarnim medvjedima, kitovima i drugim artičkim vrstama u najudaljenijim i najsurovijim područjima planeta: Svalbard, Grinland, Island, Norveška. Malo je oni koji su ikada kročili u ta područja, a još manje oni koji su ondje plovili. Dalmatinac iz malog mjesta, rođen u Švicarskoj, uplovio je na sjeverni pol, podigao zastavu Biograda te ispunio dječački san. To je to, nema dalje. Čestitke, Martine! Djeca koja su glazbeno obrazovana, uspješnije rješavaju matematičke zadatke, bolje pamte, imaju više odgovornosti, kreativniji su, grade samopouzdanje. Nastupi pred publikom uče ih važnim životnim vještinama, nošenje sa odgovornošću i izazovom. Glazbena škola u sastavu osnovne škole Biograd na moru djeluje od 1995. kada su uvedeni instrumenti tambura, klavir, gitara, flauta, klarinet te solfeđo. Prvu generaciju činilo je 26 učenika, a danas ih je 94. Tijekom 30 godina radilo je 28 učitelja, a 13 učenika odabralo je glazbu kao svoj životni poziv. Dio djelovanja škola je provela kao područni odjel
glazbene škole Blagoje Bersa iz Zadra, s kojom i dalje njeguje trajnu suradnju, a planira se uvođenje novih instrumenata, viole, violine i trube. Od početka je škola važan sudionik kulturnog života Biograda, s brojnim nastupima i priznanjima na državnim i međunarodnim natjecanjima uz stalnu potporu grada. Posebno se ističe međunarodna suradnja s glazbenim školama u Sloveniji, Mađarskoj, Križevcima i Mariji Bistrici. Odjel pohađaju djeca iz Biograda i okolnih općina, gdje svojim nastupima obogaćuju lokalni kulturni život. Svi postignuti uspjesi kroz 3 desetljeća najbolje govore o kvaliteti rada škole, a koja opravdano zaslužuje priznanje grada Biograda na moru i ostvarenje dugogodišnjeg sna, vlastiti namjenski prostor. Ovu nagradu Glazbena škola Biograd posvećuje zajedničkom cilju, budućoj samostalnoj glazbenoj školi Biograd, na ponos cijele zajednice. Nikola Tomić rođen je 22. siječnja 1957. u Biogradu na moru od oca Ante i majke Paule rođene Rogić. Nakon osnovnog obrazovanja u rodnom gradu, školovanje nastavlja u Zadru, gdje 1974. završava srednju školu te započinje rad kao elektroinstalater. Stručnim usavršavanjem 1984. godine stječe zvanje elektromontera, a 1978. sklapa brak s Ljiljanom, s kom ima 3 djece, Nikoletu, Anu i Marka. Nogomet je obilježio njegov život od najranije mladosti. Svoju sportsku priču započinje 1972. u juniorima nogometnog kluba Primorac, a već sa 16 godina prelazi u seniorsku momčad. Boje Primorca brani do 1986. uz jednu polusezonu u nogometnom klubu Zadar. Po završetku igračke karijere nastavlja služiti nogometu kao sudac, postupno napredujući sve do saveznog ranga 2. Hrvatske lige. Ni nakon završetka sudačke karijere 2001. godine ne napušta nogomet, ostaje aktivan u malom nogometu i veteranskim natjecanjima, gdje s momčadi Primorca osvaja više županijskih i državnih uspjeha. Prije Domovinskog rata aktivno djeluje u pričuvnom sastavu teritorijalne obrane u činu poručnika. Na početku rata preuzima zapovjedništvo nad prvom četom Zbora Narodne garde u Biogradu. Unatoč važnosti svoje vojne uloge, ostaje na dužnosti u Hrvatskoj elektroprivredi uz trajnu pripravnost, pridonoseći sigurnosti i funkcioniranju energetskog sustava u kriznim okolnostima. Od 1978. do umirovljenja 2018. godine Nikola Tomić radi u Hrvatskoj elektroprivredi. Tijekom gotovo 4 desetljeća službe odgovorno, predano i profesionalno obavlja poslove elektromontera i poslovođe, ostavljajući iza sebe primjer radnog poštenja i ljudske pouzdanosti. Niko Tomić, kako ga zovu svi koji ga znaju, danas svoje slobodno vrijeme najradije provodi uz svoju Ljilju i unuke u polju, prirodi, vrtu. A kao istinski prijatelj, požrtvovan i skroman čovjek, uvijek spreman za pomoć, služi nam kao inspiracija i dokaz da uz osmijeh i šalu svakodnevica i okruženje može biti bolje. Čestitke našem Niki.